nadam se da ćemo prenijeti one poruke koje želimo prenijeti za ovaj dan. Ovo mjesto je za početnički slomio svoju kralježnicu i nakon ove točke trebalo oslobađanje svih ovih naših krajeva. Također, ova točka je i sjetište rijeke Krke Jadranskog mora. Mi krećemo sa ušća. To je dosta ovako meni svojstveno da krećem od ušća prema izvoru kontra rijeke. Takav moj politički izričaj dovodio me često u određene konfliktne situacije, jer sam nikad nisam odustao od svojih teza i nikad nisam prestao biti svoj. Želim vam svima dobar i ugodan dan. Kad sam razmišljao što reći ovom obraćanju vama, onda sam se sjetio jedne davne, mislim da je rečena prije 10 dana, izjave našeg gradonačelnika, koji je u obilasku tvrđave Svetog Ivana izrekao jednu kratku, jezgrovitu, moram reći istinitu, potpuno istinitu izjavu. Dakle, on glasi, promijenili smo lice grada. I doista, Šibenik je doživio jedan niz kozmetičkih tretmana i svatko onaj ko kaže da ta izjava gradonačelnika nije istinita, nije korektna. Ako grad ima svoje lice, svoj obraz, onda bi grad trebao imati i svoju dušu, trebao imati svoje tijelo. Po mome sudu, dušu bi ovoga grada trebali predstavljati građani, žitelji ovoga grada, posebno oni mladi, potentni ljudi koji žele ovdje naći kvalitetno radno mjesto, koji žele primati korektnu i solidnu plaću,